PPS destinaciju Moja lijepa Slavonija kraj Save uskoro će promovirati novi videomaterijal. Naime, na lokaciji Splavarska ulica Slavonski Brod, točnije na brodu i Splavi obitelji Tutek, sniman je novi videospot. Promoviramo PPS destinaciju, ali obzirom da ona obuhvaća 17 umreženih općina i 3 grada, iskorištavamo svaku prigodu da bi prošli što jeftinije i da bi ju snimili što kvalitetnije, ali kombinirajući različite motive. Ovoga puta spojili su Slavoniju i Dalmaciju. Tako da smo u dogovoru s kazališnom koncertnom dvoranom iskoristili boravak klape Sveti Juraj na području grada, a obzirom da stalno govorimo o spajanju plave i zelene Hrvatske, zajedno s njima snimali smo i pjevačku skupinu iz Klakara i iz Davora. Zašto iz Klakara? Klakar je dio PPS destinacije i obzirom da je jedan od ključnih proizvoda naše destinacije kultura, a Klakar ima jedinstveni postav školjki pri župnom uredu. Evo, ovaj video spot kombinirat ćemo u suradnji sa Slavonsko-brodskom televizijom na dodat određene kadrove da bi promovirali i kulturu Klakara s naglaskom na taj postav. Uz splitsku klapu te snaše iz Klakara zapjevali su i članovi muške pjevačke skupine Kuda Matija Anton Relković iz Davora. Poznati smo po dobroj pjesmi, oduvijek je to bilo. Davorci su Lađari poznati, najpoznatije selo po riječnim brodarima, Lađarima. I uvijek se volilo dobro pjevat, dobro popit i dobro društvo. Nadam se da ćemo i večeras to moći prezentirati. Uslijedilo je zagrijavanje uz dalmatinske pjesme. A zatim su zajednički izveli tradicijsku skladbu Savo Vodo. Na snimanju je bilo predivno. I sviđa nam se i ovo je prvi puta, ali neće biti zadnji puta. Pa ja moram iskreno priznati, evo, ovo je prvo ovakvo iskustvo kad je u pitanju klapa Hrvatske ratne mornarice, da smo evo, ovako ovdje na rijeci, na brodu i da smo u društvu evo, ljudi ovdje iz folklora koji evo, gaje tradicionalnu domaću pismu. I drago nam je da smo dio ovoga, da smo se, nadam se, uspješno uklopili. Uz pjesmu i snimanje, unatoč kiši i oluji, na Savi se tu večer i dobro jelo. Gosti iz Davora pokazali su zašto slove kao jedni od najboljih majstora za pripremu jela od riječne ribe. Što se to večeras priprema ovdje u Savu? Šarana rašljama, eto. To je naše specifično i Davora jelo. A što ne presipo? Riba mora biti friška, jel? Normalno. U biti je ražanj najteže napraviti. Mora biti sve friško uglavnom. Ražanj isto ne valja ako je suv, ako dugo stoji ne valja. Što se tiče začina, to uvijek svi pitaju. Sol. Sol, ništa, nema kemije. U biti marinada čini čuda. Ovaj će turistički promo materijal tako obuhvatiti nekoliko segmenata zanimljivih svima koji žele osjetiti duh Slavonske Posavine i života na Savi. Nakon ovog Savskog koji promovira Savu, splavare, tradicijsku pjesmu i gastronomiju, slijedi spot koji će predstaviti sakralno bogatstvo Slavonske Posavine.